U opisu videa je hitni postupak u slučaju srčanog udara. A ukoliko nije ništa hitno, mi idemo danas obraditi temu srčani udar. Kada je u pitanju srčani udar, svaka sekunda je važna. Prepoznavanje znakova i brza reakcija mogu značiti razliku između života i smrti. U ovom videu ćemo proći kroz najvažnije informacije kako prepoznati srčani udar i poduzeti odgovarajuće mjere. Zapamtite, vrijeme je ključno. Rano prepoznavanje i liječenje značajno povećavaju šanse za preživljavanje i smanjuju dugoročno oštećenje srca. Učenje simptoma srčanog udara nije zaštita samo za vas same. To je zaštita vaših najmilijih prijatelja, pa čak i nepoznatih ljudi. Stoga razumijevanjem upozoravajućih znakova možete potencijalno spasiti život. Što više znamo o srčanim udarima, to smo spremni da reagiramo efikasnije. Ovo znanje nam daje moć da djelujemo brzo u kriznim situacijama, a što može značiti razliku između života i smrti. Stoga se idemo zajedno opremiti ovim informacijama koje mogu spašavati živote. Srčani udar, poznati kao infarkt miokarda, nastaje kada je protok krvi do srca blokiran. Ova blokada je obično uzrok nakupljanja tlaka koji se sastoji od kolesterola, masti i drugih tvari u koronarnim arterijama, a koronarne arterije su odgovorne za opskrbu srčanog mišića krvlju bogatom kisikom. Kada se ova opskrba krvlju prekine, zahvaćeni dio srčanog mišića počne odumirati. Ovo je ozbiljno zdravstveno stanje koje zahtijeva hitnu medicinsku pomoć, jer što blokada duže traje, veća je šteta za srčani mišić. Razumijevanje mehanizama srčanog udara ključno je za razumijevanje hitnosti traženja hitne medicinske pomoći. Simptomi. Bol u prsima je najčešći simptom srčanog udara. Često se opisuje kao osjećaj jakog pritiska, stezanja, punoće ili boli u sredini prsnog koša. Ova bol može trajati duže od nekoliko minuta ili može nestati i vratiti se. Kratkoća daha je još jedan česti simptom koji često prati bol u prsima, a može se javiti sa ili bez nelagode u prsima i može se osjećati kao da ne možete doći do daha ili kao da se gušite. Ostali uobičajeni simptomi uključuju bol ili nelagodu u jednoj ili obje ruke, leđima, vratu, čeljusti ili želucu. Iznenadno znojenje, mučnine, vrtoglavica također su česti znakovi. Važno je zapamtiti da ne doživljavaju svi iste simptome ili s istim intenzitetom. Iako je bol u prsima glavni simptom srčanog udara, neke osobe, posebno žene, mogu osjetiti manje tipične simptome. To može uključivati probavne smetnje ili žgaravicu, neobičan umor, poremećaj spavanja i anksioznost, kao i kratkoću daha koja dolazi i odlazi. Ključno je zapamtiti da se simptomi srčanog udara uvelike razlikuju od osobe do osobe. Nemojte zanemariti bilo kakvu iznenadnu neobjašnjivu nelagodu, pogotovo ako imate faktore rizika za srčanu bolest. Ako osjetite bilo koji od ovih simptoma, čak i ako niste sigurni je li riječ o srčanom udaru, odmah nazovite hitnu pomoć na 112. Uvijek je bolje biti oprezan kada je u pitanju zdravlje vašeg srca. Zapamtite, rana intervencija je ključna za bolji ishod. Peti dio. Brza akcija spašavanja života. Što učiniti kada se dogodi srčani udar? Ako sumnjate da je netko imao srčani udar, svaka sekunda je važna. Prvo, odmah nazovite hitnu pomoć na broj 112. Drugo, jasno i smireno opišite simptome dispečeru na telefonu. Oni su obučeni i školovani da vas vode kroz potrebne korake dok čekate hitnu pomoć. Ako je osoba pri svijesti i može uzimati lijekove, dajte joj aspirin 325 mg. Aspirin pomaže u sprječavanju stvaranja krvnih ugrušaka i može spasiti život tijekom srčanog udara. Ako je osoba pala u nesvijest, provjerite diše li i ima li puls. Ako nema puls, odmah započnite s oživljavanjem. 30 puta stiskanje prsa, 3 puta upuh u usta. Čak i ako se ne izvodi savršeno, to može pomoći u cirkulaciji krvi do vitalnih organa dok ne stigne hitna pomoć. Idemo sad pogledati kako smanjiti rizik od srčanih bolesti. Iako su neki faktori rizika za srčane bolesti poput obiteljske povijesti i dobi izvan naše kontrole, postoji mnogo promjena načina života koje možemo napraviti kako bismo značajno smanjili rizik. Kao na primjer usvajanje zdravog načina života za srce, najučinkovitiji je način sprječavanja srčanih bolesti. Započnite s jednom uravnoteženom prehranom bogatom voćem, povrćem, cjelovitih žitarica i nemasnih proteina. Ograničite unos zasićenih i trans masti, kolesterola, soli i dodatnih šećera. I redovita tjelesna aktivnost bilo kojeg oblika ključna je za zdravlje srca. Ciljajte najmanje 30 minuta vježbanja, umjerenog intenziteta, prilagođenim vašim godinama i vašem zdravstvenom stanju. 7. poglavlje. Znanje je moć. Dijeljenje informacija koje spašavaju život. Širenje svijesti o simptomima srčanog udara i važnosti rane intervencije od ključne nam je važnosti. Zato podijelite ove informacije koje spašavaju život sa svojom obitelji, prijateljima i kolegama. Jer nikada ne znate čiji biste život mogli spasiti jednostavnom edukacijom o znakovima srčanog udara.
Stoga potaknite svoje najmilije da u svoje zdrave navike za srce zajedno kuhajte zdrave obroke, idite u šetnju ili vožnju biciklom i podržavajte jedni druge u pozitivnim promjenama načina života. Stvaranje kulture zdravlja i dobrobiti unutar vaših društvenih kruga može imati domino efekt. Zapamtite, znanje je moć, pogotovo kad su u pitanju stvari srca. Osnažavajući sebe, ljude oko sebe, ovim informacijama možemo stvoriti zdravije i sigurnije okruženje za sve nas. Hvala vam na vašoj pažnji i ostanite mi zdravi, dragi moji ljudi.